inicijativi koju zajednički pripremamo, pa da ne vadim šalabahter, jel? Možete nam od ovog toga? Ajde, pitam. Zajedničke inicijative. Da, pripremamo zaključak s kolegama iz zeleno-lijevog bloka, kojom bi pozvali vladu da u suglasnost predsjednika Republike donese odluku o obuci ukrajinskih vojnika u dijelu, u nekoliko dakle dijelova više vezani uz civilne poslove. To je to. To će se vidjeti kad predložimo zaključak o čemu se konkretno radi. Imate li vi informaciju od predsjednika Republike da bi nam tako nešto pristali? Predsjednik Republike je jučer, a ja sam pažljivo gledao program vaše televizije, izrijekom rekao, citirat ću ga, možemo biti i prvi u obuci, ajmo o tome razgovarati, završen citat. Pa evo, ja sam to shvatio kao njegovu spremnost na razgovor s vama, da se i te nesuglasice riješi. Nije prošao kroz vaš prijedlog, koliko ćete sudjelovati danas na sjednici Odbora za obranu, a i sutra na raspravi? Što se tiče sudjelovanja na sjednici Odbora za obranu, mislim da neću u njoj sudjelovati, a što se tiče rasprave u Hrvatskom saboru, sudjelovat ćemo u raspravi u ime kluba i završnoj raspravi u ime kluba, nećemo sudjelovati u pojedinačnoj raspravi ni u repliciranju. Iznijet ćemo stavove koje smo do sada više manje iznosili. Što se tiče glasanja o prigovoru na dnevni red, ono je pokazalo da je protiv našeg prigovora bilo 77 zastupnika, što znači da, čini mi se, nisam uspio vidjeti snimku da niko iz oporbe nije glasao protiv. Još mi je jedan glas mi je tu po računici nedostaje, ali kako nema snimke ne mogu sad decidirano tvrditi. Znači ništa od 101 ruke kao podrška? Ne mogu ja to tvrditi, dakle ja mogu reći što ćemo mi napraviti, a osim toga nekako mi se čini da je i HDZ već svjestan da u ovom trenutku nemaju dvotrećinsku većinu, pa su počele pripreme za baražnu vatru na opoziciju ako ta odluka ne prođe, pa evo, obzirom na današnji datum, nek se pripreme onda na otvaranje Golog otoka, to je valjda sljedeće kad nas etiketiraju kao Ruske i sve ono što smo bili u njihovim raspravama zadnjih nekoliko dana. Jeste li u, na bilo koji način, konzultirali s predsjednikom Republike, koordinirali vezano s ovu inicijativu? Svoj optimizam temeljite isključivo na toj izjavi i idemo razgovarati. Jeste li u nekoj varijanti s njima o tome razgovarati? Svoj optimizam temeljim na onome što sam čuo. Kako uopće vi tumačite situaciju da ste vi danas glasali o proširenju dnevnog reda sa točkom koja je od petka na dnevnog? Možete ponoviti pitanje. Dakle, niste glasali o proširenju dnevnog reda uočim vas na točka sa djelom ovoga vojnoj svomoći na imu, je kada je djeli plan. Aha, to, dobro. Nije neuobičajeno da predsjednik Hrvatskog sabora, odnosno onaj koji sastavlja raspored rasprava za sljedeći tjedan, stavi u raspored rasprava i one točke koje su u prijedlogu dnevnog reda nisu još uvrštene na dnevni red. Obzirom, vjerojatno je prednijevao da će biti uvrštena, da nije bila uvrštena, zamijenio tu točku nekom drugom, ne vidim tu neki veliki problem. Tu ga moram pohvaliti jer su ovaj raspored i rasprava na naš zahtjev počeli stizati onda kad je on postao predsjednik sabora, tako da evo, da ne kažu da ih samo kritiziramo. To može.